Što bi kršćanin katolik trebao nositi na sebi? Gabriela Mort, rimski egzorcista, jednom prilikom prenosi iskustvo sa opsjednutom osobom iz koje je progovorio đavao. Svećenik je prisiljavao zlog duha da kaže što je potrebno učiniti da se izbjegnu uroci. Đavao se nekoliko puta snažno pobunio, ali je bio prisiljen odgovoriti: nositi na prsima blagoslovljeni križ. Medaljica svetog Benedikta nije talisman koji ima moć udaljiti poteškoće i probleme iz našeg života. Ona je sredstvo koje nam može pomoći u našem životu i našem kršćanskom hodu sa Kristom. Svojim nas sadržajem stalno podsjeća na Božju ljubav i snagu Kristova križa, važnost molitve i zagovor svetaca. Da bismo se okoristili ovom medaljicom, nije dovoljno odnijeti ju na blagoslov i onda nositi oko vrata, u torbi, u novčaniku ili slično. Koristit će nam onoliko koliko preko nje bude rasla naša vjera i naše povjerenje u Božju ljubav i zagovor svetog Benedikta. Ovako je blažena djevica Marija progovorila u srcu svete Katarine Labure, povjeravajući joj svoj nebeski plan. Daj napraviti medaljicu po ovom uzorku. Svi koji je budu nosili primit će mnoge i velike milosti, osobito ako je budu nosili oko vrata. Milosti će biti obilne onima koji je budu nosili s povjerenjem. Molitva bezgriješnoj od čudotvorne medaljice. O Mario, bez grijeha začeta, moli za nas koji se tebi utječemo i za sve one koji se tebi ne utječu, a naročito neprijatelje svete crkve i za sve one koji su tebi preporučeni. Znači, kršćanin katolik trebao bi nositi na sebi blagoslovljeni križ, čudotvornu medaljicu svetog Benedikta i Gospinu čudotvornu medaljicu. Gospa kraljica mira nas u poruci od 18. ožujka 2007. godine poziva: draga djeco, dolazim k vama kao majka s darovima. Dolazim s ljubavlju i milosrđem. Draga djeco, kod mene je veliko srce. Želim u njemu sva vaša srca postom i molitvom očišćena. Želim da zajedno kroz ljubav naša srca triumfiraju. Želim da kroz taj triumf vidite pravu istinu, pravi put i pravi život. Želim da mognete vidjeti moga sina. Hvala vam